U općini Podbablje u naselju Kamen Most u ovom trenutku privodimo kraju uređenje prostora za ispostavu Slave Raškaj u starom trošnom zadružnom domu. U taj projekt uređenja Splitsko-dalmatinska županija ulaže oko 2 milijuna i 400 tisuća kuna, jer ovdje na području Imotske krajine je 110 djece s poteškoćama u razvoju. Njihovi roditelji odvoze ih na terapiju u grad Split ili čak neki roditelj Zagreb. Za nekoliko dana imat ćemo u općini Podbablje jedan sjajno uređen prostor gdje će biti zaposlene stručne osobe, tako da djeca s posebnim potrebama i njihovi roditelji neće morati odlaziti na udaljene destinacije.